Svečanosti na željezničkom kolodvoru u Vinkovcima obilježen je završetak radova na projektu obnove dionice željezničke pruge Vinkovci-Tovarnik – državna granica. To je najveći infrastrukturni projekt financiran modelom predpristupnih fondova i prvi kojim se iz fondova Europske unije sufinanciralo ulaganje u željezničku infrastrukturu. Vrijedan je 59,5 milijuna eura, od čega su 48% bespovratna sredstva Europske unije, a ostatak je financiran iz državnog proračuna. Duljina dionice obnovljene pruge je 33,5 km, a njenim dovršetkom postiže se povećanje brzine vlakova, ušteda u održavanju građevinskih objekata te povećanje kapaciteta pruge, kao i pouzdanost i sigurnost željezničkog prometa. Svečanosti su nazočili šef delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj Pol Van Doren, potpredsjednik vlade i ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Branko Grčić te ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Zlatko Komadina. Van Doren je istaknuo kako je Europska unija uložila velika sredstva u ovaj projekt jer vjeruju kako je prometna infrastruktura jako važna za daljnji gospodarski razvoj Hrvatske, te da će Unija u Hrvatsku nakon njenog ulaska u razne projekte uložiti još 10 puta više financijskih sredstava. Potpredsjednik vlade Branko Grčić izrazio je nadu kako je ovo samo jedan u nizu projekata, te da će Hrvatske željeznice nastaviti ulagati u infrastrukturu i ljudske resurse kako bi se mogli uklopiti u europsku prometnu mrežu. Po završetku svečanosti svi nazočni provozali su se vlakom obnovljenom prugom.